Egipatski premijer Ahmed Šafik održao je konferenciju nakon prve sjednice vlade od odlaska predsjednika Hosnija Mubaraka. Domaća privreda je čvrsta, situacija ohrabrujuća, tvrdi premijer Šafik. Odluke o tekućim događajima su delegirane Vrhovnom vojnom savjetu, tačnije podpredsjedniku. Za sada nema promjena u formi ili toku rada vlade. Vrijeme je da radimo za našu svijetlu budućnost. Mi ćemo da izgradimo našu zemlju koju je uništio Mubarakov režim.